Ne, onaj svijet ima prednost nad ovim svijetom. Od ovoga svijeta uzmi ono što ti treba, što moraš. A nemoj pasti u zamku da dadneš njemu prednost, jer ulema danas često ističe da mnogi danas muslimani nesvjesno su pali u širk sa dunjalukom. Šta znači? Ovom svijetu daju prednost nad, čine više dijela za ovaj svijet. Više vremena provodi da ima dvorac. I dan i noć da stekne, da bude on na nekom nivou. I umre na tom. A malo klanja u tom dvorcu. Malo Koran uči u tom dvorcu. Je li on dao prednost ovom svijetu ili onom? To je veliko. Znači da su ljudi nesvjesno, znači ovaj svijet amaruha, aksara mimma amaruha, kao što su oni prije gradili na ovome svijetu i na kraju nestali. Vjernik treba da gradi onaj svijet na ovom svijetu. A od ovoga svijeta uzme i bude zahvalan. Ne može ga zarobiti dunija. Zato pravoga vjernika nikada, znači ne gledamo kroz taj dio dunjaluškog, nego koliko čini djelo ka ahiret. Koliko je nur na licu od vjernika. Kad ga vidimo i sretnemo, da nas to svjetlo zasija na njegova odjeća. Da taj moment, njegova riječ, njegov namaz, njegovi pokreti, djela dobra, da istaknu se prije svega drugoga, pa da onda ovi drugi momenti postanu sporedni. Da nas nije obratno. Sporednoj stvari dajemo prednost, a ono što je ključno i bitno, srce zamrlo, a vanjština se uglancava, dotjeruje, sređuje. I to je vakat u kom mi danas živimo. Da je zaista čovjek vanjštini dao više nego unutra.